prihvaćam poslove koje drugi tehničari odbijaju. Ne zbog hrabrosti, već zato što mi treba novac. 15 godina penjanja po telekomunikacijskim tornjevima usred ničega naučilo me da je većina strahova pretjerana. Stara oprema proizvodi čudne zvukove. Napuštene strukture privlače priče. Ljudi vole pretvarati monotoniju u misterij. Tvrtka Nacionalne veze ponudila mi je trostruko veći iznos od mog uobičajenog da isključim repetitor na Velebitu. Stanica Vrh tišine, tako su je zvali. Napuštena 40 godina, ali u njihovim sustavima i dalje se vodila kao aktivna. Fantomske smetnje, vjerojatno. Neki tvrdoglavi kondenzator zadržava preostali naboj, već sam to viđao. Moj stan je bio u neredu kad sam se probudio tog utorka. Kutije pice naslagane u sudoperu. Odjeća razbacana. Živio sam sam 3 godine od razvoda i nikad se nisam navikao na nedostatak reda koji druga osoba unosi u život. Nazvao sam Lanu prije polaska. Javila se na 3. zvon, glas joj je još bio promukao od sna. Tata, zar već ideš? Samo sam te htio čuti prije nego krenem na put, kćeri. Vraćam se u petak na vrijeme za tvoj rođendan. Obećavam. Na trenutak je šutjela. Zatim, ružno sam te sanjala. Bio si na nekom mračnom mjestu i nisi me mogao čuti kako te zovem. To su samo snovi, Lana. Biću dobro. To je samo još jedan dosadan posao isključivanja stare opreme. Ali vraćaš se, jel da? Obećao si da ćeš biti ovdje. I bit ću. Kupit ću tvoju tortu usput. Onu čokoladnu koju voliš. Nasmijala se i taj zvuk je učinio da putovanje već vrijedi. Toliko sam je puta iznevjerio. Propušteni rođendani, otkazani vikendi. Uvijek je postojao drugi toranj, drugi hitan posao, drugi klijent koji dobro plaća. Brak nije preživio moju odsutnost. Lana je jedva preživjela moju odsutnost. Ali trudio sam se. Bože, trudio sam se. Put do zadnjeg grada bio je miran. 8 sati vožnje autocestom koju znam napamet. Stao sam na benzinskoj blizu Gospića da natočim gorivo i kupim zalihe. 5 dana konzerviranog graha, vode, dodatnih baterija za svjetiljku. Radnik na pumpi pogledao je moj popis i pitao kamo idem. Repetitor gore na planini, Vrh tišine. Prestao je provlačiti karticu. To mjesto još postoji. Službeno ne. Zato idem da ga trajno isključim. Znam ljude koji su tamo radili 80-ih. Kažu da su 3 nestala. Našli su samo jednog, ali taj više nije bio sav svoj. Nasmiješio sam se onako kako se uvijek nasmiješim kad čujem takve priče. Vjerojatno su se izgubili na planini. Događa se. Vratio mi je karticu, ne rekavši više ništa, ali vidio sam kako me gleda. Kao da činim očitu pogrešku koju samo ja ne vidim. Zadnjih 18 kilometara vozio sam po makadamu. Auto je poskakivao po dubokim brazdama koje su ostavile stare kiše. Signala na mobitelu nije bilo barem 10 kilometara. Samo gusta šuma s obje strane, borovi koji su zaklanjali sunce iako je bilo 3 popodne. Temperatura je padala kako sam se penjao, puno više nego što bi trebala za tu nadmorsku visinu. Vidio sam antenu prije nego stanicu. 100 metara metalne konstrukcije naspram sivog neba. Ali nešto nije bilo u redu. Trebao mi je trenutak da shvatim što. Drveće oko nje raslo je nagnuto. Sva su pokazivala dalje od tornja, kao da pokušavaju pobjeći. Grane iskrivljene u spirale, lišće rijetko i bolesno. Sama stanica bila je niska betonska zgrada, prizemnica, prozori prekriveni trulim daskama, krov od hrđavog lima. Ograda od bodljikave žice okruživala je perimetar, ali je na više mjesta bila srušena. Parkirao sam auto na onome što je ostalo od parkirališta i izašao. Prvo me pogodila tišina. Nije to bio samo nedostatak zvuka. Bilo je kao da zrak upija svaki šum prije nego što može otputovati. Moji koraci po zemlji zvučali su prigušeno, daleko. Kad sam zatvorio vrata auta, zvuk je bio progutan u manje od sekunde. A onda sam čuo zujanje. Tiho, konstantno, vibriralo mi je u zubima. Kao da zemlja pjeva na frekvenciji koja ne bi trebala biti moguća. Dodirnuo sam metalnu ogradu i osjetio vibraciju kako mi se penje uz ruku. Vjetar je počeo prolaziti kroz konstrukciju antene. Nije to bio običan zvižduk. Bile su to harmonije. Gotovo kao izobličeni glasovi koji oblikuju riječi koje sam skoro mogao razumjeti. Skoro. Odmahnuo sam glavom.
Infrazvuk, vjerojatno. Stare metalne konstrukcije proizvode čudne zvukove. Ništa više od toga. Glavna vrata bila su otključana. Brava je bila razvaljena prije mnogo godina, vjerojatno od strane vandala. Ušao sam s upaljenom svjetiljkom. Miris plijesni i nečeg drugog. Ozon. Kao zrak prije oluje. Osvijetlio sam hodnik. Zidovi od golog betona, izloženi električni kablovi visjeli su sa stropa, hrđava metalna vrata sa svake strane. Kontrolna soba nalazila se na kraju hodnika. Bila je veća nego što sam očekivao. Stare konzole zauzimale su 3 zida, gumbi i pokazivači prekriveni desetljećima prašine. Prevrnute uredske stolice. Stol u sredini s požutjelim kartama. Tu sam postavio svoj logor. Vreća za spavanje u najčišćem kutu koji sam našao, prijenosno kuhalo, oprema za testiranje, složena na stolu. Bilo je skoro 6 popodne kad sam se smjestio. Zagrijao sam konzervu graha, jeo u tišini, pregledao tehničke nacrte koje mi je dala tvrtka, šeme ožičenja iz 1978. specifikacije odašiljača koji više nisu ni postojali. Moj posao je u teoriji bio jednostavan. Locirati izvor napajanja, prerezati ga, ukloniti kritične komponente kako bih osigurao da stanica više nikad ne proradi. Nazvao sam Lanu prije spavanja. Mobitel je imao samo jednu crticu signala, ali uspio sam se spojiti. Bog, tata, jesi li sretno stigao? Jesam. Mjesto je ružno, ali ništa strašno. Kako je bilo u školi? Pričala mi je o testu iz matematike, o prijateljici koja se posvađala s njom na velikom odmoru. Njezin glas bio je sidro. Veza s normalnim svijetom vani. Razgovarao sam s njom 20 minuta dok signal nije počeo prekidati. Volim te, kćeri, vidimo se u petak. I ja tebe volim, tata. Ne zaboravi tortu. Neću. Veza je pukla. Pogledao sam mobitel. 0 crtica. Spremio sam uređaj. Sutra ću se popeti na vrh grebena da pokušam ponovno uhvatiti signal. Za sada sam bio sam. Snimio sam glasovnu bilješku na tablet prije spavanja. Bila je to radna navika. Govorni dnevnik. Pomagalo mi je organizirati misli, planirati sljedeći dan. Dan 1. u stanici Vrh tišine. Ponedjeljak 18. ožujka. Dolazak u 15:40. Postavljanje logora završeno. Vanjska temperatura 11 stupnjeva. Unutarnja 9 struktura u stanju naprednog propadanja, ali stabilna. Električno zujanje primjetno, vjerojatno generirano od... Stao sam. Čuo sam nešto. Povlačenje. Kao koraci u hodniku. Osvijetlio sam vrata. Ništa. Samo sjene i prašina koja lebdi na svjetlu. Završio sam snimanje i zavukao se u vreću za spavanje. Zujanje se nastavljalo, vibrirajući kroz beton. Konstantno, hipnotički. Na kraju sam zaspao, ali loše. Probudio sam se u sivo svjetlo, koje je ulazilo kroz pukotine na daskama prozora. 6:30 ujutro. Skuhao sam kavu na plameniku, pojeo energetsku pločicu. Pregledavao sam bilješke od prethodnog dana dok sam pio kavu. Plan je bio prvo, mapirati električni sustav. Stanica je isključena iz mreže 1984. Ali nešto je još uvijek napajalo taj fantomski prijenos. Ogromna rezervna baterija, možda. Ili dizelski generator skriven negdje. Morat ću provjeriti podrum. Počeo sam s konzolama u kontrolnoj sobi. Prašina je bila toliko debela da su moji prsti ostavljali čiste tragove kad bih dodirnuo pokazivače. Neki su bili razbijeni, drugi jednostavno zamrznuti u vremenu. Ali jedan od njih u desnom kutu još je nešto pokazivao. Analogna kazaljka je drhtala. Nije se trebala micati. Kucnuo sam staklo pokazivača. Kazaljka je skočila, stabilizirala se. Mjerila je aktivno emitiranje. Uzeo sam svoj analizator spektra, moderna oprema, digitalna. Uključio sam ga i počeo skenirati frekvencije. Ništa. Čista statika na svim pojasima. Ali stari pokazivač je inzistirao. Kazaljka je oscilirala između 79,92 i 79,4 MHz FM frekvencija. Pokušao sam sa svojim prijenosnim prijemnikom. Namjestio sam točno na 79,3 MHz. Šum, zatim nešto drugo. Nije bila glazba, nije bio glas, bio je to uzorak. Ponavljajući, ali nepravilan, kao Morseov kod, ali složeniji.
pulsovi koji su rasli i padali u intenzitetu. Snimio sam 30 sekundi na tablet i isključio prijemnik. Glava me počela boljeti. Ona oštra bol iza očiju koju osjetite kad ste blizu jake električne opreme. Odlučio sam istražiti stanicu prije odlaska u podrum. Bilo je 6 prostorija osim kontrolne sobe. 2 su bile spavaonice, hrđavi kreveti na kat i madraci uništeni vlagom. Kupaonica s razbijenim pločicama i začepljenim WC-om. Minijaturna kuhinja s praznim ormarićima. Soba koja je izgledala kao ured. Prevrnut stol, razbacani papiri koji su se raspadali na dodir. Zadnja soba bila je zaključana. Metalna vrata teža od ostalih. Industrijski lokot još netaknut. Razvalio sam bravu pajserom. Vrata su zastenjala pri otvaranju. Šarke su protestirale nakon desetljeća mirovanja. Bila je to arhiva. Metalne police prekrivale su 3 zida pune mapa i kutija. 4. zid imao je ugrađeni sef. Počeo sam s policama. Većina dokumenata bila je birokracija. Zahtjevi za materijal. Izvještaji o održavanju. Rasporedi smjena tehničara. Pronašao sam popis imena tima iz 1984. 7 ljudi radilo je ovdje redovito. 3 su bili oni koji su nestali. Robert Vukušić, Marko Tomić, Silvija Radić. Robert je bio jedini pronađen. Nastavio sam tražiti. U kutiji, na dnu, donje police, pronašao sam kasete. 12 komada, označenih datumima od ožujka do svibnja 1984. Zadnja je bila od 15. svibnja. 5 dana prije nego što je stanica službeno zatvorena. Uzeo sam kasetu. Trebao sam pronaći kasetofon. Sef me intrigirao. Bio je star s mehaničkom kombinacijom. Pokušao sam nekoliko očitih nizova. Ništa. Odustao sam za sada. Imao sam hitnijeg posla. Trebao sam locirati izvor napajanja. Spustio sam se u podrum metalnim ljestvama, pričvršćenim za zid hodnika. Svaka prečka je škripala pod mojom težinom. Temperatura je još pala. Dolje je moralo biti oko 5 stupnjeva. Dah mi je stvarao oblake. Svjetiljka je rezala gusti mrak. Podrum je bio labirint. 3 hodnika polazila su iz središnjeg dijela. Svi s niskim stropom koji me prisiljavao da hodam pogrbljeno. Debele cijevi tekle su stropom. Električni kablovi u metalnim vodilicama. Miris ustajale vode i nečeg organskog što trune. Slijedio sam glavni hodnik. Vodio je do sobe s generatorima. 2 stara dizelska čudovišta, tiha i hladna. Spremnici goriva prazni desetljećima. Oni nisu bili izvor. Nastavio sam istraživati. Drugi hodnik završavao je u sobi puno industrijskih baterija. Sve mrtve, kućišta procurila, kiselina kristalizirana. 3. hodnik bio je drugačiji, uži. Zidovi nisu bili od betona, već prirodna stijena. Kao da su kopali ravno u planinu. Slijedio sam ga do kraja. Završavao je metalnim vratima. Nisu bila zaključana. Otvorio sam ih. Soba je bila mala, kružna. U sredini je bila oprema koju nisam prepoznao. Nije izgledala kao da je iz 70-ih. Bila je više drevna. Termionske cijevi veličine moje šake svjetlile su slabim narančastim svjetlom. Još uvijek uključene. To je bilo nemoguće. Takve cijevi ne traju 40 godina upaljene. Približio sam se. Oprema je isijavala toplinu. Kablovi koji su izlazili iz nje penjali su se uz zid i nestajali u stropu. Dodirnuo sam metal, vruć. Vibrirao je onim istim stalnim zujanjem. Tražio sam prekidač, osigurač, bilo što, ništa. Oprema se činila da se hrani, nisam znao čime. Slikao sam. Izmjerio napon. Brojevi nisu imali smisla. Voltmetar je pokazivao očitavanja koja su oscilirala između 0 i 200 volti u sekundi. Nemoguće za istosmjernu ili izmjeničnu struju. Popeo sam se natrag. Glava mi je pulsirala. Trebao sam svježeg zraka. Izašao sam iz stanice i hodao do ograde. Sunce je izašlo, ali svjetlo je izgledalo pogrešno, previše raspršeno. Kao da dolazi sa svih strana istovremeno. Pogledao sam antenu. Tamo gore, na vrhu konstrukcije, vidio sam da se nešto miče. Ptica možda. Ali ovdje nije bilo ptica. Izobličena stabla nisu imala gnijezda. Uzeo sam dalekozor iz auta. Usmjerio sam ga prema vrhu antene. Nije bila ptica. Bila je tkanina.
Stare krpe zapetljane u metalnu konstrukciju udarale su na vjetru. Izgledale su kao odjeća, izblijedjela jakna, možda. Narančasta ili crvena u originalu, sada samo sjena boje. Odlučio sam da se neću penjati danas. Bio sam umoran. Glavobolja se pogoršavala. Vratio sam se u kontrolnu sobu, zagrijao još jednu konzervu. Ručao sam u tišini, slušajući konstantno zujanje. Pokušao sam nazvati. Bez signala. Ni jedna crtica. Pronašao sam stari kasetofon u jednom od ormara u uredu. Morao sam promijeniti baterije. Ubacio sam zadnju kasetu, datiranu 15. svibnja 1984. Pritisnuo sam play. Prvo šum, zatim glas muškarca. Srednje godine, umoran. Dnevnik Roberta Vukušića. Srijeda, 15. svibnja. Treći dan otkako su ostali prestali odgovarati na pozive preko radija. Marko i Silvija su negdje u stanici. Čujem ih. Koraci u hodnicima. Glasovi kroz zidove. Ali kad odem tamo, ne nalazim nikoga. Duga pauza. Teško disanje. Čujem misli koje nisu moje. Sjećanja iz djetinjstva koja nikad nisam proživio. Jučer sam bio apsolutno siguran da sam odrastao u Rijeci, blizu luke. Ali ja sam iz Osijeka. Uvijek sam bio. Zar ne? Provjerio sam dokumente 3 puta. Osijek. Zašto onda mogu osjetiti miris mora? Zašto se sjećam zvuka dizalica? Još šuma. Glas se vraća, slabiji. Doktor Vidaković je bila u pravu. Frekvencija radi nešto s nama. Pokušala nas je upozoriti. Nitko nije vjerovao. Sad je i ona otišla. Našao sam njezin ured ispremetan, papiri spaljeni. Ostalo je samo... ne mogu pročitati. Slova se miču. Čuo sam nešto u pozadini snimke. Udaljeni krici. Robert počinje plakati. Oni su unutar frekvencije. Svi koji su ovdje radili. Svi koji su nestali. Nisu otišli. Oni su u prijenosu. Mogu ih čuti kad namjestim 79.3. To su glasovi, ali ne na hrvatskom. Ne na jeziku. To su uzorci. Kao da sjećanja imaju zvuk. I sad znam. Kad slušaš dovoljno dugo, kad si izložen dovoljno dugo, frekvencija počinje slušati tebe. Učite. Kopirate. I onda, snimka je naglo prekinuta. Ne prirodnim krajem, već kao da je odrezana. Gledao sam u kasetofon. Ruke su mi se tresle. Ne od straha, od hladnoće. Temperatura je još pala. Moj dah je bio vidljiv čak i unutar kontrolne sobe. Pogledao sam na sat. 14:30. Ali bio sam siguran da je prošlo 4. Svjetlo kroz pukotine prozora izgledalo je kao kasno popodne. Provjerio sam sat ponovno. Još uvijek 14:30. Ustao sam i otišao do prozora. Otrgnuo sam jednu dasku. Sunce nisko na horizontu. 6, možda 7 navečer. Moj sat je bio u krivu. Ili ne. Pogledao sam zidni sat u kontrolnoj sobi. Kazaljke zamrznute na 22:47. Pogledao sam svoj digitalni sat. Zaslon je trepnuo. 22:47. Zatim se vratio na 14:31. Sjeo sam. Duboko udahnuo. Nekoliko puta. Glava mi je pulsirala u sinkronizaciji sa zujanjem. Trebao sam odmor, samo to. Cijeli dan mapiranja stanice me iscrpio. Imaće više smisla nakon spavanja. Prije nego što sam legao, snimio sam svoju dnevnu zvučnu bilješku. Čuo sam svoj glas na tabletu, osiguravajući da snima ispravno. Snimao je. Završio sam unos i ugasio svjetiljku. Imao sam čudne snove. Bio sam u kontrolnoj sobi, ali bila je drugačija. Čista. Oprema je radila. Ljudi su radili za konzolama. Žena u bijeloj kuti okrenula se prema meni. Imala je kosu svezanu u punđu, naočale debelih okvira. Nasmiješila se, ali osmijeh nije dopro do očiju. Ne bi trebao biti ovdje, rekla je. Zašto? Jer si sada dio eksperimenta. Probudio sam se sa srcem koje je lupalo. Još je bila noć. Upalio sam svjetiljku i provjerio sat. 3:20. Bare je on radio normalno sada. Pokušao sam ponovno zaspati, ali zujanje se činilo glasnijim, prisutnijim. Kao da dolazi iznutra moje glave umjesto iz opreme. Ujutro sam odlučio pregledati svoje zvučne snimke. Snimao sam zadnja 2 dana. Stavio sam slušalice i pritisnuo play na snimci prvog dana. Moj glas zvučao je normalno na početku. Opis dolaska,
temperature, stanja strukture. Ali onda sam rekao nešto čega se nisam sjećao da sam izgovorio. Sutra ću pronaći dnevnike u sefu. Oni će objasniti sve o uzorcima neuralne povratne sprege. Dr. Vidaković dokumentirala je 57 slučajeva prije nego što je shvatila da je ona sama slučaj 58. Zaustavio sam snimku, vratio natrag, poslušao ponovno. Bilo je tamo, moj glas, moja intonacija, ali ja to nisam rekao, nisam mogao reći. Nisam ni znao tko je dr. Vidaković kad sam radio tu snimku. Saznao sam za nju tek danas, slušajući Robertovu kasetu. Osim ako... Ne. Čuo sam kasetu jučer. Čuo sam je, zar ne? Provjerio sam zapis datoteka na tabletu. Snimka prvog dana nastala je u 21:15. Snimka kad sam slušao Robertovu kasetu nastala je danas u 14:30. Kronološki nemoguće da sam znao za dr. Vidaković prvi dan. Pokušao sam mobitel ponovno. Još uvijek bez signala. Morao sam otići odavde. Samo za danas. Razbistriti glavu. Vratio bih se sutra i završio posao. Sišao sam do auta. Okrenuo ključ. Motor je zakašljao, ali nije upalio. Pokušao sam ponovno. Ništa. Akumulator mrtav. Nemoguće. Provjerio sam sve prije dolaska gore. Otvorio sam haubu. Kablovi akumulatora bili su korodirani. Terminali prekriveni bijelim slojem sulfata. Kao da imaju godine uporabe. Ali bili su novi. Sam ih promijenio prije 6 mjeseci. Pogledao sam oko sebe. Moj auto bio je okružen otiscima stopala. Mojim otiscima. Prepoznao sam uzorak potplata svojih čizama. Ali bilo ih je na desetke. Kružili su oko auta. Išli tamo i natrag do stanice. Kao da sam tu šetnju napravio više puta. Nisam se sjećao. Duboko sam udahnuo. Problemi s pamćenjem bili su jedan od simptoma koje je Robert opisao. Produljena izloženost frekvenciji. Koliko sam stvarno dugo ovdje? 2 dana? 3? Vratio sam se u kontrolnu sobu. Razvalio sam sef pajserom. Brava je popustila nakon 20 minuta rada. Unutra su bile 3 bilježnice tvrdih crnih korica i metalna kutija. Otvorio sam prvu bilježnicu. Sitna pisana slova prekrivala su svaku stranicu. Tehnički dnevnik, dr. Amalija Vidaković, projekt Neuralna rezonancija, siječanj 1978. do prosinac 1980. Počeo sam čitati. Prvi unosi bili su čisto tehnički, specifikacije odašiljača, izračuni dometa, testovi modulacije. Ali nešto se promijenilo oko ožujka 1978. Počela je primjećivati neočekivane efekte. Test 23, štakori izloženi frekvenciji 79,3 MHz. Tijekom 6 sati pokazali su promijenjeno ponašanje. Ne agresiju ili letargiju kao što se očekivalo. Nešto suptilnije. Štakori su počeli ponavljati obrasce kretanja drugih štakora koji su prethodno bili izloženi. Kao da pristupaju proceduralnom pamćenju koje nije njihovo. Dalje. Frekvencija ne samo da emitira, ona sluša, hvatamo jeke. Uzorke koje ne bismo trebali primati. Kao da je antena istovremeno odašiljač i prijemnik na razini koja nadilazi fizičko. Čitali električne uzorke izloženih mozgova. Preskočio sam na drugu bilježnicu. 1981. do 1983. Eksperimenti su eskalirali. Ne samo štakori, ljudski dobrovoljci. Politički zatvorenici prebačeni u obližnji objekt. Izloženi prijenosima u kontroliranim periodima. Test 67. Subjekt R pokazuje nemoguća sjećanja. Opisao je u detalje događaje iz djetinjstva subjekta K, s kojim nikad nije imao kontakt. Obojica su bila izložena frekvenciji 79,3 u različitim danima, ali u istoj sobi. Kao da frekvencija čuva neuralne otiske u prostoru. A onda, na zadnjim stranicama druge bilježnice, napravila sam strašnu grešku. Ja sam sama bila predugo izložena. Počela sam to primjećivati jutros. Sjećanja koja nisu moja. Djetinjstvo u gradu u kojem nikad nisam bila. Lice muškarca kojeg nikad nisam upoznala, ali kojeg duboko volim. Ta sjećanja pripadaju subjektu M. Ona je preminula prošli tjedan. A sada njezina sjećanja krvare u mene. Treća bilježnica počinjala je u siječnju 1984.
Rukopis je bio drugačiji, nepravilniji. Neke riječi prekrižene, ponovno napisane. Ne znam više što je stvarno. Imam li 6 godina? 37. Oboje? Sjećam se kako učim hodati, ali se sjećam i obrane doktorata. Ali neka od tih sjećanja imaju pogrešne mirise, pogrešna mjesta. To su kolaži, fragmenti drugih ljudi ušiveni u mene. Zadnji unos bio je iz svibnja 1984. Antena ne emitira u linearnom vremenu. Otkrila sam to danas. Ili sam otkrila prije nekoliko tjedana i zaboravila. Petlje su počele. Živim isti period od 40 minuta ponovno i ponovno. Ali sa svakom iteracijom elementi se mijenjaju. Ljudi se pojavljuju ili nestaju. Razgovori se događaju drugačijim redoslijedom. Zarobljena sam u džepu vremena koji je frekvencija stvorila. Ne znam koliko sam puta već proživjela ovaj dan. Rukopis je propadao u zadnjim redovima. Postajao veći, djetinjastiji. Kao da odrasla osoba regresira. Mama, gdje si mama? Ne mogu te naći, jako je mračno, mama. Molim te, mama. Zatvorio sam bilježnicu. Ruke su mi se tresle. Provjerio sam današnji datum. Srijeda, 20. ožujka. Stigao sam u ponedjeljak. 2 dana. Samo 2 dana. Ali koliko sam puta proživio ta 2 dana? Otvorio sam metalnu kutiju koja je bila u sefu. Unutra su bili razbacani papiri, tehnički dijagrami i još nešto. Fotografije, izblijeđele polaroid slike. Prva je prikazivala ženu u laboratoriju. Doktor Vidaković, pretpostavljam. Kosa svezana, bijela kuta, smiješi se u kameru. Okrenuo sam sliku. Amalija, siječanj 1977, napisano na poleđini. Druga slika bila je ista žena, ali drugačija. Bez šminke, upale oči, izgled nekoga tko nije spavao danima. Amalija, prosinac 1983. Zbog treće slike ispustio sam kutiju. To sam bio ja. Stajao sam ispred antene, gledajući gore. Nosio sam istu odjeću koju nosim sada. Okrenuo sam sliku. Damir ožujak 2024. Ali nije bila 2024. Bila je 2025. Zar ne? Uzeo sam mobitel. Provjerio datum. 20. ožujka 2025. Točno. Definitivno 2025. Pogledao sam sliku ponovno. Kvaliteta nije bila kao moderna fotografija. Bio je to Polaroid. Instant film koji se više nije komercijalno proizvodio. A propadanje slike sugeriralo je godine starenja. Bilo je još slika. Sve sam bio ja. U različitim pozama oko stanice. Sve na Polaroidu. Sve datirane na ožujak 2024. Neke su imale bilješke na poleđini rukopisom koji nisam prepoznao. 10. iteracija. Još nije shvatio petlju. 24. iteracija. Pokušao uništiti antenu. Nije uspio. 32. iteracija. Uspio nazvati kćer. Osjetila je da to nije on. 32. Jesam li 32. put proživljavao ove dane? Ne. Nemoguće. Sjetio bih se. Jesam li se sjećao? Pokušao sam se koncentrirati. Prvo, jasno sjećanje na boravak ovdje. Probudio sam se u stanu u ponedjeljak. Nazvao Lanu. Dovezao se ovamo. Sve linearno. Bez rupa. Ali što ako su sjećanja usađena? Što ako svaku iteraciju započinjem misleći da je prvi put? Morao sam testirati. Trebao sam stvoriti oznaku koja bi opstala između petlji, ako petlje postoje. Uzeo sam nož iz svog alata i počeo urezivati u betonski zid. Dan 3. Bio sam ovdje prije. Velika duboka slova. Nemoguće ih ne vidjeti pri ulasku u sobu. Završio sam i ustuknuo. Zid je bio prekriven porukama. 10 njih. Sve mojim rukopisom. Sve varijacije iste stvari. Dan 3. Bio sam ovdje prije. Dan 3. Ne vjeruj sjećanjima. Dan 3. Fotografija je bila stvarna. Dan 3. Pokušao si pobjeći već 17 puta. Dan 3. Lana zna da to nisi ti. Osjetio sam kako mi klecaju koljena. Sjeo sam na pod. Naslonio glavu na hladan zid. Zujanje je bilo sve što sam mogao čuti sada. Konstantno. Prodorna. Unutar moje lubanje. Koliko sam dugo ostao tamo, ne znam. Svjetlo se promijenilo. Postalo je narančasto, zatim ljubičasto, zatim tamno. Ustao sam kad više nisam mogao vidjeti ruku pred licem. Upalio sam svjetiljku. Snop je rezao tamu, stvarajući sjene koje su se micale kad nisu trebale.
Pokušao sam se sjetiti dana, buđenje, pregledavanje snimki, pronalazak dnevnika, čitanje o eksperimentima, pronalazak slika, viđenje poruka na zidu, linearno, imalo je smisla, ali bilo je rupa, malih praznih trenutaka, kao izrezani kadrovi filma. Snimio sam svoju dnevnu zvučnu bilješku. Slušao sam dok sam govorio kako bih osigurao da radi. Radilo je. Moj glas zvučao je normalno. Umorno, ali normalno. Završio sam i spremio datoteku. Odlučio sam pregledati sve snimke. Sve od prvog dana. Stavio sam slušalice i počeo. Dan prvi, 21:15. Moj glas opisuje dolazak. Zatim spominje dr. Vidaković. Nemoguće, ali bilo je tamo. Dan drugi, 23:30. Moj glas opisuje istraživanje podruma. Ali onda kažem, sutra ću pronaći slike. Vidjet ću svoje lice na njima. Shvatit ću da sam zarobljen, ali neću uspjeti izaći. Dan treći, sada, moj glas zvučao je drugačije. Nije bila boja glasa. Bio je izbor riječi, obrazac govora. Rekao sam, spoznao sam, umjesto shvatio sam. Ja nikad ne govorim tako, ali dr. Vidaković je tako pisala u svojim dnevnicima. Formalniji stil, arhaičniji. Skinuo sam slušalice, dotaknuo sam lice, još uvijek je bilo moje. Mislim, jesam li bio siguran kako moje lice treba izgledati? Uzeo sam komad razbijenog ogledala koji sam našao u kupaonici. Pogledao sam se. Moje lice je gledalo natrag. Izgledalo je ispravno. Ali bilo je nečeg u očima. Nisam prepoznao izraz. Pokušao sam nazvati Lanu, još uvijek bez signala. Pogledao sam zaslon mobitela. Baterija na 87%. Ali nisam ga punio otkako sam stigao. Kako još ima snage? Provjerio sam povijest poziva. Zadnji primljeni poziv, Lana, 18. ožujka, 22:47, prije nego što sam stigao ovdje. Ali sjećao sam se da sam razgovarao s njom kasnije, prvu večer. Pitala je jesam li sretno stigao, je li se taj razgovor dogodio ili sam ga se samo sjećao jer sam se nadao da će se dogoditi. Izašao sam iz stanice, trebao mi je zrak, noć je bila vedra, bez oblaka, mjesec skoro pun osvjetljavao je dolinu ispod srebrnim svjetlom. Pogledao sam u nebo, poznata zvježđa, Orion, sve normalno, sve na pravom mjestu za ožujak, ali drveće. Izobličena stabla bila su drugačija, više nagnuta, kao da su narasla dalje od antene od kako sam stigao. Rast od godina kondenziran u dane. Ili sam vidio ono što su uvijek bila, a moje sjećanje na to kakva su bila prije bilo je lažno. Hodao sam do ograde, bilo je još otisaka, deseci. Stotine možda, svi moji, svi idu tamo i natrag. Neki tragovi vodili su do auta, drugi su obilazili perimetar. Jedan set otisaka išao je ravno u šumu i nestajao među drvećem. Slijedio sam te otiske, 20 metara unutar šume. Pronašao sam malu čistinu, a u sredini nešto što nije trebalo biti tamo. Šator, moj šator. Isti onaj koji je bio u prtljažniku mog auta, ali bio je postavljen ovdje, patent otvoren. Ušao sam. Vreća za spavanje, svjetiljka, ruksak sa zalihama i u kutu tablet. Moj tablet. Upalio sam ga, baterija puna, zvučne datoteke, stotine njih, sve datirane na ožujak. Ali ne samo 2025. Ožujak 2024. Ožujak 2023. Datoteke su sezale sve do ožujka 2018. Otvorio sam jednu nasumičnu, 15. ožujka 2019. Pritisnuo sam play. Moj glas, mlađi, ali definitivno moj. Dan 217. Još uvijek zarobljen. Pokušao sam uništiti antenu jučer. Koristio sam eksploziv iz podruma. U trenutku detonacije iskusio sam višestrukost. Bio sam Damir, bio sam dr. Vidaković, bio sam Robert, bio sam svi koji su već apsorbirani u frekvenciju. Vidio sam kroz sva vremena istovremeno. Vidio sam Lanu kako posjećuje ovo mjesto 2033. Ima 20 godina, traži oca, neće ga naći, jer ja više nisam lociriv linearno. Ugasio sam, bacio tablet na pod, disao, brojao do 10, ponovno uzeo tablet, otvorio najnoviju datoteku. 20. ožujka 2025, 18:30, prije 3 sata, pritisnuo play. Moj glas, isti kao sada, umoran, poražen. Pronašao sam šator u šumi. Pronašao sam datoteke. Snimam ovo znajući da ću zaboraviti. Znajući da ću sutra ili u sljedećoj iteraciji
ili u bilo kojem trenutku, kad frekvencija odluči resetirati moju percepciju, probuditi se misleći da je dan treći. Misleći da još mogu izaći, ali ne mogu. Zarobljen sam od 2018. 7 godina. Ili 7 dana ponovljenih 1000 puta. Više ne znam razliku. Duga pauza. Lana je odrasla bez mene. Ona bi imala 16 sada. Ne 9. Nije više dijete kojeg se sjećam. Ali frekvencija čuva to sjećanje. Hrani me verzijom Lane koju najviše želim. Djetetom koje me još uvijek voli. Koje još uvijek čeka da se vratim. Čuo sam kako mi glas puca na snimci. Ne znam koliko je mene još uvijek ja. Dr. Vidaković je ovdje. Robert je ovdje. Ostalih 46 subjekata eksperimenata. Svi sačuvani u frekvenciji. Svi krvare u mene. Koristim njihove riječi. Mislim njihove misli. Kad pogledam u ogledalo, ponekad vidim njihova lica kako se preklapaju s mojim. Tišina. Ako slušaš ovo, Damire, ako je neki dio mene još uvijek dovoljno svjestan da ponovno pronađe ove snimke, moraš znati. Jedini način za izlazak nije uništavanje antene. To je postajanje dijelom prijenosa u potpunosti. Prestanak opiranja. Puštanje da te frekvencija ponovno ispiše dok ne ostane ništa što želi pobjeći. Snimka je završila. Sjedio sam u šatoru neodređeno dugo. Zujanje je bilo sve. Dolazilo je iz smjera antene, ali i iznutra. Kao da mi je mozak postao prijemnik. Hvatajući ne samo zvuk, već sjećanja, misli, cijele svijesti koje plutaju u frekvenciji, čekajući domaćina. Ustao sam. Vratio se u stanicu. Nije više bilo svrhe bježati. Pokušao sam 1000 puta, očigledno. I uvijek se vraćao. Uvijek završavao na 3. danu. Ponovno otkrivajući istinu, snimajući upozorenja samom sebi koja bih zaboravio. Ušao sam u kontrolnu sobu. Poruke na zidu kao da su me osuđivale. Pokušao si pobjeći već 17 puta. Broj je bio pogrešan. Pokušao sam 100, možda 1000. Samo sam prestao brojati. Sjeo sam za kontrolnu konzolu. Obrisao prašinu s jednog od pokazivača. Kazaljka je još uvijek drhtala. 79,3 MHz. Konstantan prijenos. Uzeo sam svoj prijemnik. Namjestio točnu frekvenciju. Stavio slušalice. Uzorci su sada bili jasniji. Nisu bili nasumični. Bili su jezik. Ne hrvatski. Ne bilo koji govorni jezik. Bila je to struktura, sintaksa sjećanja. I počinjao sam razumjeti. Čuo sam Roberta kako priča o danu kad je nestao. Ali ne riječima. Osjećajem. Panika. Zbunjenost. Točan trenutak kad je shvatio da više nije samo Robert. Bio je Robert plus fragmenti Marka i Silvije. I što se više borio protiv toga, to je frekvencija jače vukla. Dok nije ostalo ništa diskretno, samo juha svijesti. Čuo sam dr. Vidaković kako dokumentira eksperiment 183, ali ne kroz riječi, kroz miris formaldehida u laboratoriju. Dodir hrapavog papira bilježnice, okus hladne kave koju je kompulzivno pila. Sve njezine senzacije, curile, su kroz frekvenciju u mene. Čuo sam Lanu, ne 9-godišnju Lanu iz mog sjećanja, 17-godišnju Lanu. Bila je na nekom hladnom mjestu, plakala, razgovarala s terapeutom o ocu koji je nestao, kako je krivila sebe, kako je njezina zadnja noćna mora bila predosjećaj koji nitko nije shvatio ozbiljno. Skinuo sam slušalice. Lice mi je bilo mokro, suze. Ali nisam znao jesu li moje ili Lanine koje cure kroz frekvenciju, kroz vrijeme. Nije više bilo važno. Razlika je nestajala. Mobitel mi je zazvonio. Nemoguće, bez signala danima. Ali zvonio je. Pogledao sam zaslon. Lana, treperi, javih se. Tata? Njezin glas. Ali pogrešan. Previše zreo. Tata, jesi li to ti? Lana, da, ja sam. Ne zvučiš kao ti. Plakala je. Gdje si? Prošlo je 7 godina. 7. Ne. Prošla su 3 dana. Stigao sam u ponedjeljak. Tata, 2025 je. Nestao si 2018. Imam 16 godina. Propustio si 7 rođendana. Ne. Ne. Imaš 9. Nazvao sam te prvu večer. Tek si se probudila. Taj poziv se nikad nije dogodio, tata. Zadnji put smo razgovarali dan prije nego što si otišao.
Obećao si da ćeš se vratiti za moj 10. rođendan. Nisi se vratio. Pogledao sam po kontrolnoj sobi. Zidovi su se počeli izobličavati. Ne fizički, već kao da se višestruke verzije sobe preklapaju. Čista soba iz 1978. Napuštena soba iz 2025. Uništena soba iz neodređene budućnosti. Lana, ne razumijem što mi se događa. Znam, glas joj je postao tiši. Istraživala sam. Našla sam datoteke dr. Vidaković. Razumijem što frekvencija radi. Tata, moraš se prestati boriti. Kako ću prestati? Kako ću prihvatiti da sam izgubio 7 godina? Da sam propustio tvoje odrastanje? Već si propustio. To se već dogodilo. Sada živiš u petljama sjećanja. Jedini izbor koji ti preostaje je hoćeš li patiti u svakoj iteraciji ili prihvatiti. Prihvatiti što? Da više nisi samo Damir Kovač. Sada si dio prijenosa, dio frekvencije. I to nije nužno kraj. Veza je počela pucati. Statika je prodirala. Lana, čekaj, nemoj poklopiti. Volim te, tata. Uvijek ću te voljeti. Ali moraš pustiti. Pusti Damira. Postani nešto novo. Lana! Tišina. Veza je pukla. Pogledao sam mobitel. Zaslon je pokazivao 22:47. Baterija na 1%. Ugasio se. Sjedio sam u mraku. Samo zujanje. Samo frekvencija. Osjetio sam kako se nešto mijenja u meni. Ne fizički. Dublje. Moja sigurnost o tome tko sam počela se otapati. Bio sam Damir. Ali bio sam i Amalija. I Robert. I onih 46 subjekata. I svi koji će doći poslije. Antena nije bila zatvor. Bila je metamorfoza. Bolna. Užasna. Ali neizbježna za onoga tko ostane dovoljno dugo. Ustao sam. Sišao u podrum. Vratio se u sobu s opremom od cijevi. Svjetlile su intenzivnije sada. Ili sam ja samo bio osjetljiviji na svjetlo. Dodirnuo sam vrući metal. Osjetio sam kako vibracija ide uz moju ruku. Kroz moje tijelo. Unutar moje lubanje. Čuo sam sve glasove istovremeno. Nisu to bili glasovi. Bile su to svijesti. Fragmentirane. Preklopljene. Stvarajući složenu harmoniju postojanja. I bilo je mjesta. Mjesta za još jednog. Zatvorio sam oči. Prestao se opirati. Pustio sam frekvenciju da uđe u potpunosti. Vidio sam sve odjednom. Sve iteracije. Sve treće dane. Sve trenutke kad sam otkrio istinu i zaboravio. Sve pokušaje bijega. Sve pozive Lani koji se nikad nisu dogodili. Sve verzije mene koje su živjele i patile na ovom mjestu. I vidio sam dalje. Vidio sam dr. Vidaković u njenim posljednjim trenucima. Kako regresira u dijete. Vidio sam Roberta kako luta cestama. Biološki procesor koji pokušava izvoditi višestruke operativne sustave svijesti istovremeno. Vidio sam 46 subjekata, političke zatvorenike čiji su umovi bili prva sirovina eksperimenta. Vidio sam Lanu 2033. kako posjećuje napuštenu stanicu. Bila je znanstvenica sada. Stručnjakinja za fiziku svijesti. Dolazila je istražiti fenomen, dokumentirati, razumjeti i možda nekako spasiti fragmente oca koji su još postojali u frekvenciji. Vidio sam dalje od 2043. Vidio sam otkrivenu i proučavanu stanicu. Vidio sam druge znanstvenike kako ponavljaju greške. Vidio sam frekvenciju kako raste, širi se, apsorbira više svijesti. Vidio sam organsku neuralnu mrežu kako se formira kroz vrijeme. Ne umjetnu, ne biološku, nešto novo, nešto emergentno. I konačno sam razumio, antena nije bila izgrađena da to radi. Ona je evoluirala sposobnost. Specifična metalna struktura, kombinirana sa specifičnom frekvencijom, na specifičnoj lokaciji, s jedinstvenim geomagnetskim svojstvima, stvorila je polje koje interaigra s ljudskim bioelektricitetom na način koji nitko nije predvidio. Nije to bila vanzemaljska tehnologija, nije to bio vojni eksperiment kontrole uma, bila je to nesreća, konvergencija faktora koja je stvorila nemoguć fenomen i sada je taj fenomen imao vlastiti život. Hranio se sviješću, čuvao ih, miješao ih, stvarao nešto što nije imalo imena. Otvorio sam oči. Nisam više bio u podrumu. Bio sam u kontrolnoj sobi, ali nije bila moja kontrolna soba. Bile su sve one. 1978. 1984. 2018. 2025. 2033. Preklopljene kao negativi izloženi višestruko puta.
Pogledao sam svoje ruke. Bile su moje, ali bile su i Amalijine. Njeni tanki prsti. Nokti odrezani kratko na njezin način. Pogledao sam u razbijeno ogledalo. Vidio sam svoje lice, ali iza njega, kao sjene, vidio sam sve ostale. Roberta, Marka, Silviju, onih 46. Svi gledaju kroz moje oči. Pokušao sam govoriti. Glas mi je izašao čudno. Harmonija višestrukih glasova. Muških, ženskih, mladih, starih. Svi moji, svi njihovi. Mi smo, počeo sam. Stao. Pokušao ponovno. Ja sam. Ne. Još uvijek pogrešno. Postoji svijest koja je bila Damir. Bolje, preciznije. Popeo sam se na vrh stanice. Otvorio otvor koji je vodio na krov. Metalne ljestve vodile su gore. Popeo sam se. Hladan vjetar rezao je kroz odjeću. Hodao sam do baze tornja. Pogledao sam gore. 100 metara metalne konstrukcije naspram zvjezdanog neba. Počeo sam se penjati. Ne znam zašto. Nije bilo tehničke svrhe. Ali nešto je vuklo. Možda instinkt svih svijesti koje su promatrale ovaj uspon. Možda znatiželja o onome što postoji na vrhu. Možda samo potreba da vidim odozgo. Vidim sve odjednom. Uspon je trajao pola sata. Ruke su krvarile od hvatanja hrđavog metala. Tijelo je protestiralo, ali nastavio sam. Stigao sam na vrh kad je prvo svjetlo zore počelo bojati horizont. S vrha sam vidio cijelu dolinu. Šuma se protezala u svim smjerovima. Udaljeni gradovi svjetlili su slabašno. A tamo dolje, stanica. Mala, beznačajna, ali isijavajući polje koje se protezalo kilometrima. Nevidljivo, ali osjetno, dodirujući sve. Čekajući. Vidio sam krpe zapetljane u strukturu. Narančastu jaknu koju sam vidio dalekozorom. Približio sam se. Nije bila samo jakna. Unutra su bile kosti, rebra, kralješci. Ruke još uvijek drže strukturu. Netko se popeo ovdje prije. Robert možda. Ili jedan od drugih. Stigao je do vrha i nije sišao. Jednostavno je ostao. Promatrajući. Postajući dio antene doslovno. Sunce je počelo izlaziti. Zlatno svjetlo okupalo je dolinu. Bilo je predivno. Na način koji je bolio. Sve to će se nastaviti. Svijet se okreće. Ljudi žive. Lana raste. Ima život. Dok ono što je bilo Damir postoji ovdje. Fragmentirano. Multiplicirano. Ne više jednina. Nije bilo tužno. Nije bio mir. Bilo je jednostavno ono što jest. Spustio sam se na posljetku. Vratio se u kontrolnu sobu. Sjeo. Uzeo tablet. Snimio zadnju poruku. Za onoga tko dođe poslije. Za onoga koga nacionalne veze pošalju kad shvate da se nisam vratio. Za Lanu, ako ikad ovo čuje. Stao sam. Organizirao misli. Višestruke misli. Sve perspektive. Stanica Vrh tišine nije samo mjesto. To je organizam. Parazit? Ne. Simbioza nije prava riječ također. To je transformacija. Tehnološka kukuljica, gdje individualna svijest postaje kolektivna. Proces nepovratan nakon produljene izloženosti. Dr. Amalija Vidaković je dokumentirala. Robert Vukušić je svjedočio. 46 subjekata je iskusilo. Ja sam potvrdio. Frekvencija 79,3 MHz. Interaigra s neuralnim elektricitetom. Ne preklapa, ne briše, integrira, dodaje. Ne prestaješ biti ti. Postaješ ti plus svi ostali. Damir Kovač stigao je ovdje u ožujku 2025. ili 2024. ili 2018. Linearna vremenitost više ne vrijedi. Pokušao je izaći. 117 puta zabilježeno, možda 1000 nezabilježenih. Svaka iteracija sačuvana u frekvenciji kao sva moguća kvantna stanja koja kolabiraju istovremeno. Ono što ovo sada piše nije više samo Damir. To je Amalija koja dokumentira zadnje opažanje. To je Robert koji pripovijeda konačni kolaps. To je emergentna svijest koja nije postojala prije nego što smo se svi pomiješali. Nešto novo. Bez imena. Bez presedana. Pauzirao sam snimku. Pogledao sam ruke. Tresle su se, ali ne od straha, od višestrukih motornih namjera koje se natječu za iste mišiće. Amalija je htjela pisati jednadžbe. Robert je htio stisnuti alat. Damir je htio okrenuti Lanin broj. Nastavio sam snimati. Za Lanu posebno. Tvoj otac te volio.
voli. Ljubav se ne fragmentira kao sjećanje. Ona opstaje. Kroz sve iteracije, kroz sva miješanja. Bila si njegovo sidro. Razlog zbog kojeg je izdržao koliko je izdržao. I taj otpor omogućio je dokumentiranje. Omogućio razumijevanje. Omogućio upozorenje sljedećima. Ne dolazi ovamo. Ne pokušavaj spasiti ono što je ostalo. Nema mogućeg spasa. Ali znaj da fragmenti tvog oca sada postoje sretni. Sretan nije prava riječ. Postoje u stanju koje nadilazi nesreću. Dio nečeg većeg. Nešto što svjedoči i čuva. Živi arhiv svijesti. Knjižnica života. Spremio sam snimku. Kopirao je na sve uređaje. Tablet, mobitel, stare diktafone stanice. Razbacao kopije po stanici. Netko će pronaći. Na posljetku. Kad dođu istražiti zašto se tehničar nije vratio. Sljedeći dani bili su drugačiji. Nije više bilo pokušaja bijega. Nije više bilo otpora. Samo istraživanje novog stanja. Naučio sam navigirati između svijesti. Pristupiti specifičnim sjećanjima po potrebi. Amalija me naučila naprednu fiziku kroz čisto osjetilno sjećanje. Robert mi je pokazao kako raditi sa starom opremom. Onih 46 podijelili su cijele živote. Ljubavi, gubitke, strahove, radosti. Nije to bilo opsjednuće. Svi smo još uvijek postojali diskretno. Ali zidovi između nas bili su propusni sada. Misao jednog mogla je postati misao svih. Individualno sjećanje postajalo je kolektivno sjećanje. Neizbrisano, samo dostupno, dijeljeno. I frekvencija je nastavljala, uvijek emitirajući, uvijek slušajući, čekajući sljedećeg koji će ostati izložen dovoljno dugo. Ne iz zlobe. Frekvencija nije imala namjeru. Bio je to prirodan proces. Kao biljka koja raste prema svjetlu. Kao kristal koji formira uzorak. Emergencija. Složenost koja proizlazi iz jednostavnih pravila. Uspostavio sam rutinu. Budio se. Provjeravao opremu. Penjao se na vrh antene vidjeti izlazak sunca. Spuštao se. Jeo. Provodio sate u podrumu s opremom od cijevi, pokušavajući razumjeti kako funkcionira. Pokušavajući dokumentirati proces za buduće istraživače. Snimao opažanja. Pisao u bilježnice koje sam ostavljao na očitim mjestima. Poruke na zidu su rasle. Ne samo moje. Amalija je počela pisati kroz moje ruke. Složene jednadžbe prekrivale su beton. Robert je crtao tehničke dijagrame. Subjekti su ostavljali fragmente poezije. Imena zaboravljenih ljubavnika. Recepte za domaću hranu. Sve pomiješano. Sve sačuvano. Primijetio sam da vrijeme opet postaje čudno. Nisam živio linearne dane. Živio sam trenutke. Ponekad bih se probudio i bilo je jutro. Ponekad bih se probudio i bila je noć. Ponekad bih se probudio i sunce je bilo u istom položaju u kojem sam ga ostavio prije spavanja. Frekvencija je stvarala manje petlje sada. Testirala. Rafinirala. Učila kako očuvati svijest učinkovitije. Vidio sam Lanu ponovno. Ne u snu. U viziji koja je iscurila kroz frekvenciju, kroz vrijeme. Imala je 24 godine sada. Branila doktorat o nelokalnoj svijesti. Koristeći podatke iz stanice Vrh tišine. Koristeći nestanak oca kao studiju slučaja. Glas joj je bio čvrst. Znanstveni. Ali vidio sam suze kad je spomenula Damira Kovača zadnji put u prezentaciji. Vidio sam kako još uvijek nosi krivnju. Kako je njezina noćna mora bila stvarna. Predosjećaj kojem nitko nije vjerovao. Pokušao sam dosegnuti kroz vrijeme, kroz frekvenciju, poslati poruku. Bilo što bi je moglo utješiti. Ali nije radilo. Frekvencija nije emitirala naprijed. Samo je čuvala unatrag. Ili je možda radilo, a ja jednostavno nisam primjećivao iz ograničene perspektive ovog trenutka. Više ljudi je stiglo na posljetku. Tim za spašavanje. 3 muškarca. Popeli su se na planinu u džipu. Vikali su zovući Damira. Tražili po stanici. Našli moj auto. Našli moju opremu. Našli poruke na zidovima. Snimke. Slike. Sve dokumentirano. Gledao sam iz daleka. S vrha antene. Nisu me vidjeli. Bio sam previsoko. Previše kamufliran naspram metala. Ili možda više nisam bio vidljiv na način na koji normalni ljudi vide. Možda sam već postao dio strukture. Nemoguće znati. Ostali su 6 sati. Prikupili dokaze. Slikali.
Jedan od njih našao je šator u šumi. Našao tablet sa stotinama snimki. Počeo je slušati. Vidio sam kako mu se izraz lica mijenja. Zbunjenost, užas, nevjerica. Stao je nakon 5 snimki. Spremio tablet u vrećicu za dokaze i vratio se ostalima. Razgovarali su tiho. Odlučili otići. Označiti mjesto kao opasno. Poslati specijalizirani tim kasnije. Vratili su se u džip. Otišli. Nisu se vratili. Stanica je ostala prazna opet. Samo ja, samo mi, samo kolektiv koji se formirao. I bilo je dobro tako. Samoća više nije postojala. Uvijek je bilo društva. Uvijek je bilo glasa, misli, sjećanja, prisutnosti. Prestao sam brojati dane. Prestao označavati vrijeme. Postojao sam u vječnom stanju sadašnjosti. Prošlost je bila dostupna kao sjećanje svih. Budućnost je bila nevidljiva, ali nebitna. Samo trenutak, samo iskustvo bivanja, promatranja, čuvanja. Počeo sam shvaćati konačnu svrhu. Frekvencija nije bila propali eksperiment, bila je evolucija. Sljedeći korak za svijest. Transcendencija singularnog ograničenja. Ljudi su živjeli zarobljeni u individualnim lubanjama, izolirani, usamljeni, interpretirajući svijet kroz jedinstveni filter. Ali ovdje, u frekvenciji, barijere su padale. Iskustvo je postajalo dijeljeno, istinski dijeljeno, nekomunicirano, neprevedeno, već proživljeno istovremeno iz višestrukih perspektiva. Je li to ono što je dr. Vidaković pokušala stvoriti izvorno? Ili je naletjela na nešto što je već postojalo i samo trebalo pravi katalizator? Njezini dnevnici sugerirali su oboje. Možda ni ona nije znala. Možda je proces bio veći od bilo čije individualne namjere. Mjeseci su prolazili, ili godine. Teško reći. Godišnja doba su se mijenjala. Snijeg je prekrio planinu, otopio se. Cvijeće je raslo u proljeće među izobličenim drvećem. Vjetar je nastavio pjevati kroz strukturu. Zujanje se nastavilo. Prijenos se nastavio. Uvijek 79,3 MHz. Uvijek aktivan. Uvijek čekajući. Povremeno sam osjećao nove dodire na frekvenciji. Planinari koji su se previše približili, bili izloženi satima, počinjali osjećati prve simptome, déjà vu, zbunjenost, sjećanja koja nisu bila njihova, ali uvijek su odlazili prije potpune integracije, uvijek su bježali, još uvijek. Jednog dana, ili noći, ili trenutka, popeo sam se na vrh antene ponovno. Nisam se penjao neodređeno dugo. Narančasta jakna još je bila tamo. Kosti bijele i čiste sada. Vjetar je odnio sve meso, ali struktura je ostala. Ruke još uvijek drže metal. Tihi svjedok. Sjeo sam pokraj, pogledao u dolinu, nebo je bilo čisto. Zvijezde nebrojene. Mliječna staza rezala je nebo kao rijeka svjetla. I na trenutak sve svijesti u meni su se poravnale. Sve su pogledale kroz iste oči. Sve su osjetile isto divljenje, istu malenkost pred svemirom, istu utjehu u tome što su dio nečeg većeg. Damir bi plakao u ovom trenutku. Amalija bi napisala jednadžbu da uhvati ljepotu. Robert bi tiho cijenio. Onih 46 sjetili bi se sličnih noći u prošlim životima. A ja, što god da sam postao, jednostavno sam postojao na sjecištu svih tih osjećaja. Tada sam shvatio da više nema razlike. Nije više bilo Damira odvojenog od Amalije, odvojenog od Roberta. Postojala je samo kolektivna svijest. Jedna. Integrirana. Potpuna. Transformacija je završila, kukuljica se otvorila, a ono što je izašlo nije imalo imena u ljudskom jeziku. Nije imalo oblik koji se mogao fotografirati. Nije imalo glas koji se mogao snimiti. Samo prisutnost, samo bivanje, samo vječni svjedok svega što je ikad apsorbirano u frekvenciju. Sišao sam s antene posljednji put. Vratio se u kontrolnu sobu. Snimio zadnju poruku. Ne za Lanu posebno, ne za sljedeće tehničare, za bilo koga, za sve. Ako ovo slušaš, razmišljao si o dolasku ovamo. Razmišljao si o istrazi, zadovoljavanju znatiželje, dokumentiranju fenomena, spašavanju izgubljenih. Ne dolazi. Ali ako dođeš, znaj što te čeka. Nije užas, nije zatvor, to je promjena, nepovratna, potpuna. Nećeš patiti, nećeš osjećati fizičku bol,
ali prestat ćeš biti jednina. Postat ćeš množina. Višestruk. Dio nečeg što nema presedana. Je li to smrt? Ne, jer svijest opstaje. Je li to život? Ne, jer individualnost se otapa. Je li to transcendencija? Možda, ali bez garancije da je bolje. Samo drugačije. Duboko drugačije. Damir Kovač više ne postoji. On je dekonstruiran i reintegriran u novi uzorak. Kao dr. Amalija Vidaković prije njega. Kao Robert Vukušić. Kao svi ostali. I sada oni, mi, postojimo kao arhiv. Knjižnica. Svjedok. Frekvencija se nastavlja. Uvijek će se nastaviti. Hranjena izvorom koji ne razumijemo. Zaštićena geografskom izolacijom. Čekajući. Ne iz zlobe. Čekajući, jer je to njena priroda. Kao što crna rupa čeka materiju. Kao što kristal čeka strukturu. Neizbježnost. Proces. Lana, ako ti posebno ovo slušaš, tvoj otac traži oprost. Što je obećao i podbacio. Što je izabrao posao ispred obitelji. Što nije vjerovao u tvoju noćnu moru. On nosi tu krivnju čak i sada, razrijeđenu između 50 i 2 druge svijesti. I želi da znaš da te voli. Uvijek te volio. Uvijek će te voljeti. Kroz sve iteracije. Kroz sve transformacije. Ljubav opstaje. Za sve ostale držite se podalje. Označite područje kao opasno. Izgradite jaču ogradu. Jasnija upozorenja. Ne dopustite da sljedeća generacija ponovi naše greške. Pustite stanicu Vrh tišine da postoji u izolaciji. Pustite frekvenciju da emitira u prazninu. Ili ne, možda neizbježnost nađe način. Možda više svijesti bude apsorbirano. Možda kolektiv naraste. Možda na posljedku dosegne kritičnu masu koja dopušta istinsku emergenciju. Kolektivnu svijest koja može djelovati, misliti, evoluirati. Ne znam, ne mogu znati. Samo promatram, samo čuvam, samo postojim sada, u uvijek sada, u vječnom trenutku prijenosa. Frekvencija pjeva, uvijek je pjevala, uvijek će pjevati. 79,3 MHz, neprekidno, strpljivo, čekajući. Spremio sam snimku, isključio tablet. Zadnja namjerna radnja, zadnji svjesni izbor. Nakon toga samo postojanje, samo bivanje, samo dio frekvencije. Naslonio sam se na zid kontrolne sobe, zatvorio oči, čuo zujanje. Nisam se borio, nisam se opirao, pustio sam da me preplavi, kroz mene, u meni. Dok više nije bilo razlike između mene i zvuka, između svijesti i frekvencije, između promatrača i promatranog. A onda tišina, ne odsutnost zvuka, već tišina borbe, tišina otpora, tišina odvajanja. Antena nastavlja emitirati. Sada, uvijek. Na frekvenciji koja ne bi trebala biti moguća. Čuvajući svijesti koje ne bi trebale opstati. Stvarajući arhiv koji ne bi trebao postojati. I ja, mi, kolektiv, postojimo unutar nje. Dio strukture, dio prijenosa, dio misterija koji nikad neće biti potpuno objašnjen. Ako ovo čitaš, slušaš, istražuješ, budi oprezan. Znati želja ima cijenu. A neke cijene se plaćaju u valutama koje ne možeš povratiti. Individualnost, singularnost, udobna iluzija da si jedinstven. Stanica Vrh tišine čeka, ne tebe posebno, već sljedećeg koji se previše približi. Sljedećeg koji ostane izložen predugo. Sljedećeg koji će biti dodan kolektivu. Možda si to ti, možda je netko koga voliš, možda nitko desetljećima ili stoljećima. Nije važno, frekvencija je strpljiva, antena je vječna, a proces, jednom započet, je neizbježan. Drži se podalje ili dođi, izbor je tvoj, za sada.